Stožer za obranu hrvatskog Vukovara najavio je da će se sutra pokazati jasna razlika između vukovarske i nevukovarske Hrvatske. Prva razlika, poručuju, uočit će se na samome početku obilježavanja Dana sjećanja, kada će vukovarska Hrvatska ostati izvan kruga bolnice. Stožer i oni koji razmišljaju slično misle da političke elite sutra u Vukovaru ne smiju biti u prvom planu, bilo da se prema njima izražava nekako neslaganje sa njihovim ponašanjem u ovo vrijeme ili prije ovoga vremena i da u prvom planu doista mora biti oni koji su bolji od nas. Diljem Hrvatske počelo je prikupljanje potpisa za referendum koji je inicirao Stožer za obranu hrvatskog Vukovara. Žele izmjenu Ustavnog zakona o pravima nacionalnih manjina, prema kojoj bi manjine pravo ravnopravne uporabe jezika i pisma ostvarile ako čine najmanje polovinu stanovništva. Potpisi će se prikupljati do 1. prosinca. Tu smo danas došli u Vukovar malo da vidimo i tako da recimo da nemo doma evo prije, da budemo što više prije skupili ti potpise. Zašto ste potpisali peticiju? Pa ne znam, branitelj sam vam tam i znači neke stvari me smetaju. Pa smeta me normalno, ja sam prošao i rat i mnoge su žrtve ubijene i bilo je strašno u Vukovaru i mislim nije vrijeme za ćirilicu da bude u Vukovaru, nije mjesto tu. Po tom ćirilicom se vozi u Vukovar i zna se sve uglavnom i nije mjesto uglavnom tu i protiv.